Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine izgubila je sa 1-0 u Lisabonu. Pa šta? Ko nije gubio od Portugala, ne tako davno, na primjer, prije 3, odnosno 5 godina i na svjetskom i na evropskom, izgubili su Englezi, nadobudni, bahati, ubjeđeni u titule, a pritom još i namagarčeni od Ronalda i kompanije. Velika nada donosi veliko razočarenje, ali ovdje mjesta za razočarenje nema. Ima još revanš, pa bi se razočarali ako bi, na primjer, doživjeli neki teži poraz, u šta sumnjamo, a čvrsto vjerujemo da ćemo, ako ništa, dobro namučiti Portugalce. Jer tek sada treba imati volju. Želja za pobjedom bezvrijedna je ako nemate volje pripremati se. Inače, zemlja za koju igraju ovi igrači su samo oni koji moraju. Zemlja gdje iole bolji Srbin ili Hrvat igra za susjedne države jer misli da je još uvijek bolje. Ali zemlja sa tolikim brojem talenata da joj fali samo sistematski rad kojeg nema. Jer manje više na svim pozicijama, pa tako i sportskim i nogometnim, sjede dojučerašnji beskućnici. Danas nadobudni kao sportski radnici koji preko čire i momaka čuvaju svoja mjesta u foteljama, ne osvrćući se na mlade i sposobne menadžere, kadre da vode naš sport ka velikim stvarima. Ali zar nam nije tako u svim ostalim sferama života, gdje u javnim kompanijama sjede direktori po 10-15 godina u zemlji šutnje, gdje će se za jedno putovanje ili jednu kartu prodati sve, i obraz i čast, a za nešto malo više para i država. Nogometna reprezentacija naše zemlje je uistinu incident, kao što je to, na primjer, u filmu Dani Stavanović ili Jasmila Žbanić. Reprezentacija kojoj je falio samo neko ko će ih počastiti sa lijepom riječju, reći im da su najbolji, a oni da svoj talent koji posjeduju sprovedu u djelo. Čiro Blažević, čovjek koji ima između 73 i 77 godina, ovisno o putovnici koju posjeduje, na kraju krajeva to nas ne bi trebalo biti briga, briljantnog je uma još uvijek. Na pragu je svog najvećeg uspjeha, bez obzira na Dinamo ili treće mjesto sa Hrvatskom. Ovo bi bilo nešto posebno. I zato mu još uvijek vjerujemo. Ako je iko zaslužio Džeku Misimovića, Spahića, Pjanića, Salihovića i Biševića, ama sve ove momke, onda je to Čiro. Ali sreću morate i treba da zaslužite. Ne dolazi ona tek tako sama. Ako je iko zaslužio Čiru, onda su to ovi momci. Čiro je rušio barijere ljubaznošću, ali uzvraćao udarce tamo gdje nije mogao lijepom riječu. Čovjek koji se budi u 6, a liježe poslije pola noći, koji uživa u intervjuima, laskanju, želi svim srcem da ovu zemlju odvede na svjetsko prvenstvo i da bar malo ujedini narode na ovim prostorima. I vjerujte da je uspio. Evo, vaš komentator je dobio prije i za vrijeme utakmice u Portugalu najmanje 50 poruka iz cijele Bosne, Srbije i Hrvatske, gdje običan narod svom snagom navija za našu zemlju. Hrvatska televizija, koja, koliko ja znam, nikada od 95. do danas nije prenosila niti jednu utakmicu nekog našeg tima, prenosila je našu reprezentaciju i prenosit će je opet. Ogromna, ako ne najveća zasluga, i zato pripada Čiri. Usput, hvala susjedima na velikoj podršci, nedvojbenoj. Svejedno da li zbog Čire ili ne. Je li ga ova zemlja onda uopšte zaslužila kad moralne lekcije pokušavaju da dijele oni koji joj ama baš ništa nisu dali, a sve su uzeli od nje? Bosna i Hercegovina kao država sa plasmanom sa jedne strane i bez plasmana sa druge strane u Južnu Afriku neće više biti ista država. Plasman bi nam popravio posrnuli imidž. Obične ljude spasio bar malo od jada i bijede, gdje gledaju oko sebe novokomponovane bogataše, stvorio nadu u neko bolje sutra. Poraz bi jedan dio države ostavio ravnodušnim, a Bošnjacima, kao najbrojnijem narodu, donio novi udarac ravno u srce, bez izgleda za vedrim nebom i čistom dušom. Znam da se Čiro često pita šta mu sve ovo treba. Znam da je bilo najbolje rješenje još 2002. da se dovede onda kada su ga rušili oni koji mu se danas klanjaju i uvlače. Jednom sam ga zvao na telefon dok je bio trener Irana, samo što nisam znao da je tada u Teheranu bilo 3 sata ujutru. Gdje si, majstore, rekao? Znaš li koliko je sati, dragi Baho? Upita magični Čiro, 3 sata je ujutru, sine. Izvini. Ma i onako ne spavam, usvrati i pita sam sebe šta će mu sve ovo. Ali to je samo tad pomislio. Već ujutru je samo mislio kako odvesti na Iran na svjetsko prvenstvo. Sada opet neće spavati ove 2 noći. Sanjaći Južnu Afriku sa svojom Bosnom, jer on je uistinu Bosanac, Hrvat, ponosan, ali pravi Bosančeros, kako sam kaže. Čovjek o kome je napisano toliko članaka kao o nikom drugom, čeka članak na kojem će pisati. Čiro odveo svoju Bosnu na svjetsko prvenstvo. A i mi svi čekamo i nadamo se, jer nada posljednja umire. A volimo te, iako ne odemo, a molimo te da ostaneš sa ovim momcima do 2012. godine. A o kraju ovoga života, o kojem ne voliš baš da pričaš, nemoj ni da razmišljaš, jer te još uvijek trebamo.
Jer Kina gdje te navodno traži fakat ne bi bila za tebe, a i da te ne bi opet probudio u 3 sata ujutro. Prilike za odlazak na svjetsko prvenstvo su rijetke i mudar čovjek neće propustiti jednu od njih. Sretno ti bilo u srijedu. Sretno momci i vama. Igrajte za sebe, za Čiru i za ovu malu, napaćenu, drsku, lopovsku, ali ponosnu i kao iz bajke lijepu Bosnu i Hercegovinu. Kakav god bila, naša je i vaša je. Ako smo zaslužili svjetsko prvenstvo, Bože, pomozi nam.